Nakon desetljeća sukoba Domagojeve Hrvatske s Mlečanima i Bizantom, u mladoj kneževini vlada prividan mir. Energični bizantski car Bazilije I uspio je nakon Domagojeve smrti na hrvatsko prijestolje vratiti obitelj Trpimirovića. Hrvatski vladar godine 878. Trpimirov je sin Zdeslav. Bizant nakon duljeg vremena kontrolira ne samo dalmatinske gradove, već i njihovo zaleđe. No, Zdeslavova vlast je klimava. U njegovoj kneževini sve su jača protubizantska strujanja. U Hrvatskoj se sprema prevrat. Mletački kroničar Ivan Đakon ovako piše. Tih je dana neki slaven, imenom Brenamir, umorivši Zdeslava, prisvojio njegovu kneževinu. Godine 879. na hrvatsko prijestolje sjeo je Branimir, jedan od najvažnijih vladara hrvatskoga ranog srednjeg vijeka. U njegovo je vrijeme Hrvatska doživjela prvi kulturni procvat u svojoj povijesti. Filio Branimir. Ivan VIII, papa iznimno politički aktivan, upravo diktira pismo novom hrvatskom knezu. Ono počinje glasovitim riječima Dilecto Filio Branimir, ljubljenomu sinu Branimiru. To će pismo postati jednim od najvažnijih dokumenata u hrvatskoj povijesti. U njemu papa poručuje Branimiru da je na blagdan Uzašašća 21. svibnja 879. godine na oltaru Svetoga Petra blagoslovio kneza i cijeli njegov narod. To je hrvatska povijesna znanost, poglavito ona starija, tumačila kao međunarodno priznanje Hrvatske. Međunarodnog priznanja Hrvatske u doba Branimira nije moglo biti u tom smislu. Ali pismo pape Ivana VIII je vrlo važno zbog toga jer se on obraća izravno Branimiru, iz čega vidimo da ga tretira zapravo kao samostalnog vladara.
U to vrijeme nije postojala međunarodna zajednica, pa se tako niti papino pismo ne može nazvati međunarodnim priznanjem. Ali ono svakako bilo papino priznanje hrvatskoga kneza, kao suverena svoga naroda. Po sačuvanim podacima, blagoslov kneza i naroda kojim je vladao potpuna je novost u komunikaciji Rimske crkve prema hrvatskim vladarima. Ako bismo išli logikom metafore, pa onako kako je recimo Roberto Lopez naznačio da postoji dolar srednjeg vijeka, da je to bizantski zlatnik. Ako bismo se služili tim pojmom, onda bi se moglo govoriti o tome da je međunarodno priznanje Hrvatske kneževine uslijedilo onog trenutka kada je franački car Ludovik Pobožni, sin Karla Velikog, priznao kneza koga su izabrali oni koji se zovu Hrvati, koji je potjecao iz jedne vrste dinastije lokalne, priznao ga je kao vladara i podijelio mu položaj duksa Dalmacije. Ivan VIII, vidjeli smo, obraćao se i Domagoju i Zdeslavu kao neovisnim knezovima. Razlika između Branimira i njegovih prethodnika je činjenica da je Branimir sam od pape zatražio blagoslov za sebe i svoj narod. Pojam blagoslov podrazumijevao je zapravo priznanje da iznad hrvatskoga kneza nema vladara osim svetoga Petra. Do kraja 9. stoljeća Hrvatska očito postaje vrlo važna politička sila. Možda njezina važnost raste i pada ovisno o onome što se zbiva u Rimu i Konstantinopolu, te na drugim granicama. Čitanje papinih riječi između redaka pokazuje nam Branimira kao sposobna diplomata, koji je shvaćao da je Franačko carstvo na izdisaju, da je Bizant zbog sukoba s Bugarima potpuno nemoćan aktivirati se na zapadu, te da je jedina globalna politička sila u usponu upravo papinstvo. Činjenica da su i bizantski car i rimski papa, kao i drugi vladari, uložili toliki napor da sklope savezništva na lokalnom terenu, govori da Hrvatska postaje sve važnija. Osim toga, Branimir je prijestolje stekao ubojstvom prethodnika, te mu je zasigurno trebao legitimitet, koji mu je mogao dati duhovni autoritet poput pape. Nasilno rješavanje političkih problema nije u ranom srednjem vijeku bila novost. Dakle, dovoljno je prisjetiti se koliko je rimskih careva završilo nasilnom smrću. Riječ je zapravo o političkoj kulturi tog doba. Veliki broj društvenih konflikata, sukoba se rješava nasilnim putem. Pa se na taj način rješavaju političke suprotnosti. Nasilje, po srednjovjekovnom shvaćanju, u osnovi nema moralan predznak. Ono samo po sebi nije ni dobro ni zlo. Ono što mu daje moralnu obojenost jest svrha. Ako je nasilje sredstvo za postizanje nekoga dobrog cilja, tolerira se. Vjerojatno je to nasilje bilo prisutno i u svakodnevnom životu, dakle nije bilo ograničeno samo na društvenu elitu koja je tako rješavala svoje probleme, nego su i svi društveni slojevi u tome sudjelovali. Rano srednjovjekovna Europa još uvijek je duboko protkana barbarstvom, koje je kršćanstvo nagrizalo, doduše temeljito ali polako, u unutarnjim procesima koji su trajali stoljećima. Rodoubojstva, politički atentati i pogubljenja neistomišljenika ili takmaca bili su možda nepoželjan, ali svakako uobičajen dio misaonog koda tog vremena. Nije Hrvatska u tom pogledu bila bitno različita ni od Konstantinopolja, ni od situacije u zapadnom carstvu, od vremena nasljednika Karla Velikog Ludovika Pobožnog, čija su djeca se međusobno počela svađati oko očeva nasljeđa, pa se i fizički obračunavati. Branimirova neovisnost progovara nam iz svih, inače vrlo brojnih izvora iz njegova vremena, ponajviše iz kamenih natpisa s njegovim imenom. Najvažniji među natpisima ona je s oltarne pregrade, nađene u šopotu pokraj Benkovca, na kojem se Branimir naziva Dux Cruatorum, knezom Hrvata.
to je prvi spomen hrvatskog narodnog imena sačuvan u kamenu i jedan od najstarijih dokaza o etnopolitičkom identitetu među današnjim europskim narodima. Kad naiđete na nekoga tko sebe naziva Dux Hrvata, on govori: ja sam vođa svih ovih ljudi, svih njih. Sada su svi ti Hrvati pod mojom vlašću. Dakle, to je vrlo složen termin. Povijest konstruiranja identiteta vrlo je složena, te se tek manjim dijelom zasniva na etničkom elementu. Imamo li u vidu da se Trpimir 30 godina prije nazivao knezom Hrvata? Možemo reći da se najkasnije do Branimirova vremena potpuno oblikovao najraniji hrvatski identitet. Biti Hrvat u to vrijeme, kao u ostalom i Franak, Grk, Bavarac ili Englez, značilo je prije svega biti pod vlašću zajedničkoga vladara. U srednjem vijeku pripadnost nekoj skupini nije nužno značila zajedničko etničko podrijetlo. Moramo znati da se nacija, temeljena na etničkoj pripadnosti, u Europi potpuno formira tek u 19. stoljeću, dakle punih 1000 godina nakon Branimira. Stoga, Trpimiru i Branimiru očito je bilo iznimno važno naglasiti kako vladaju određenom skupinom ljudi, a ne samo teritorijem. Na Dalmaciju su polagali pravo, i to pravno utemeljeno, i Franci i Bizant, ali na Hrvate kao identitet ne. Stoga, nazvati se knezom Hrvata značilo je u osnovi proglasiti se neovisnim. Potkraj 9. i početkom 10. stoljeća i inozemni će izvori polako prihvatiti hrvatsko ime. Oni će sve rjeđe rabiti pojam Slaveni, a sve češće Hrvati. Zanimljivo je da imate dva vrlo rana spomena nekoga tko je vođa Hrvata. Jedna je osoba crkvena, kada se prvi put spominje utemeljenje nezavisne biskupije Latinske crkve u 9. stoljeću, te oni dobivaju biskupiju Hrvata. A imate i kneza, a on je knez Hrvata. Nin, mali grad skromne antičke tradicije, smješten pokraj prijestolnice Bizantske Dalmacije Zadra, u drugoj polovici 9. stoljeća postaje jedno od najvažnijih središta moći hrvatskoga vladara. Hrvatski vladar bez svake sumnje kontrolirao ukupan prostor iz Knina, a ne iz Nina. Jer mu se Nin ipak našao i na periferiji i tako dalje. Ali je Nin i Knin još u antici povezivala jedna vrlo važna komunikacija koja se u izvorima 14. stoljeća spominje kao Via Magna, dakle kao jedna velika cesta. U srednjem je vijeku, poglavito na prostoru Franačke, pod čijim je jakim utjecajem bila i Hrvatska, bilo uobičajeno da vladar posjeduje nekoliko rezidencija. Pouzdano znamo da je hrvatski knez u 9. stoljeću imao dvorove u Kninu, Klisu, Bijaćima i Ninu. Od Nina do Knina može se kazati da je u ta doba na konju bilo dovoljno 2 dana. I upravo točno na polovici toga puta stajao je jedan vrlo važan samostan. Zanimljivo da nam se pojavljuje kao graditelj neki Ertus, čije ime završava na Ertus, koji nas jako podsjeća na ninskoga opata Teude Bertusa. Dakle, ponovno je riječ o nekome franačkome misionaru koji je djelovao u tim hrvatskim prostorima. Osim što je bio jedna od kneževskih prijestolnica, u Ninu je bilo i sjedište biskupa. Biskupije starih i uglednih dalmatinskih gradova okupljene zajedno bile su teritorijalni patuljci u odnosu na golemo područje ninskoga, odnosno hrvatskoga biskupa. Njegova je crkvena vlast vjerojatno sezala od Cetine na jugoistoku do Labina na zapadu. Ne znamo točno vrijeme uspostavljanja ninske biskupije, ali prvi imenom nam poznat ninski biskup jest Teodozije, koji je biskupovao u vrijeme kneza Branimira.
Hrvatski knez i ninski biskup poduzeli su dotad najozbiljniji pokušaj sjedinjenja dalmatinskih gradova s Hrvatskom. Naime, Teodoziju je, a pritom je zasigurno imao obilnu Branimirovu pomoć, oko 880. godine uspjelo zasjesti na stolac splitskog nadbiskupa. Taj pokušaj nije dugo trajao. Teodozije je ubrzo umro, a posvećenje za nadbiskupa dobio je od akvilejskog patrijarha, ali čini se ne i od pape. Sancte Mihael, Sancte Gabriel, Sancte Rafael, omnes sancti angeli et arcangeli, omnes sancti... Međutim, činjenica da je u jednom trenutku biskup Hrvata i splitski nadbiskup bio ista osoba, jasno pokazuje da se polako ali sigurno počelo ostvarivati davno Trpimirovo nastojanje čvršćeg povezivanja Hrvatske s bizantskim dalmatinskim gradovima. Branimir je prvi koji je taj početni korak učinio mudro i nenasilno, koristeći se kršćanskim univerzalizmom. Branimirov pokušaj možda je bio smjernica onomu u čemu će nekoliko desetljeća poslije sudjelovati i kralj Tomislav, crkvenom ujedinjenju Hrvatske i dalmatinskih gradova pod zajedničkom splitskom metropolijom. Jedan od Branimirovih natpisa, onaj iz Muća u neposrednoj blizini Splita, mogao bi biti povezan s ovim Teodozijevim i Branimirovim pothvatom. Pogledamo li rasprostranjenost Branimirovih natpisa na zemljopisnoj karti, vidjet ćemo da su okupljeni oko šireg zaleđa Zadra. Zbog toga mnogi povjesničari smatraju da Branimirovo podrijetlo i njegove obiteljske posjede valja tražiti negdje u Ravnim Kotarima. Sigurno znamo samo to da nije bio Trpimirović. Očito je bio pripadnik nekog drugog velikaškog roda. Možda u rodu s Domagojem, čiji su rođaci za Zdeslavova dolaska na prijestolje bili protjerani iz Hrvatske. No, to su samo pretpostavke za koje ne postoje nikakvi dokazi. Poput nekoć Trpimirova, i Branimirovo ime zapisano je u Čedatskom evanđelistaru. Ponovljeno hodočašće hrvatskog vladara u akvilejsko svetište sugerira čvrstu ukorijenjenost Hrvatske u franačku tradiciju. Uz Branimira na evanđelistaru se spominje i njegova supruga, kneginja Maruša. Ona je prva imenom nam poznata prva dama u hrvatskoj povijesti. Njezino je ime na evanđelistaru zapisano u latinskom obliku Marioza, ali je ime očito slavensko, odnosno hrvatsko. Branimir je umro prije 892. godine. Velikim dijelom njegovom zaslugom Hrvatska je kraj prvoga stoljeća svoga državnog postojanja dočekala jaka, samostalna i, kako ćemo poslije vidjeti, u prvom kulturnom procvatu u svojoj povijesti. Braća Tvrdan i Radovan, naši stari znanci, pozvali su prijatelje na neobičan ručak. Grah. Današnjem čovjeku grah je nešto potpuno uobičajeno, ali u Europi 11. stoljeća on je bio razmjerno egzotična namirnica, još ne u masovnoj uporabi. Naime, kulture takozvanih leguminoza, grahorica, s istoka su se počele znatnije probijati u zapadnu Europu tek negdje u 10. stoljeću. Naoko beznačajan poljoprivredni proces možda je imao golem utjecaj na život u srednjem vijeku. Francuski povjesničar Georges Duby duhovito je napisao da su na grahu izgrađene velike katedrale srednjovjekovnog zapada. Po svemu sudeći, nije bio daleko od istine. Tvrdan je grah nabavio u Trogiru od trgovca koji je doputovao s istoka. Novo jelo naši su junaci primili različito. Tradicionalisti, predvođeni Zulom, prigovarali su novom okusu, nepovjerljivi prema svemu što dolazi iz nepoznatih krajeva. Žitimir i Vukota s druge strane pokazali su se skloniji eksperimentima, hvaleći punoću okusa graha.
A šta je to? Nema tu ništa. To je izblidio, nije izblidila! Rekla se, janjetinu! U skladu s ranije izrečenim zaključcima o nasilju kao svakodnevnom dijelu srednjovjekovnog života, neuobičajena gastronomska rasprava naše sedmorke pretvorila se u uobičajenu tučnjavu. Pun želudac danas je nešto što se samo po sebi podrazumijeva. No vratimo li se nekih 1000 godina unatrag, stvari se pokazuju bitno drugačijima. O hrani možemo govoriti kao o jednoj od najvećih srednjovjekovnih obsesija. I doista, nikad, ni prije, niti poslije srednjega vijeka, nije bilo razdoblja u kojem se sreća u tolikoj mjeri poistovjećivala s punim želucem. Razmjerno zaostala poljoprivreda prepuštala je srednjovjekovnog čovjeka čudljivosti prirode. Svako odstupanje od uobičajena klimatskog slijeda značilo je podbačaj uroda, a tim i pojavu gladi. Prema danas dostupnim podacima možemo reći da je srednjovjekovni čovjek uglavnom bio neuhranjen i kao takav iznimno podložan bolestima. Većini stanovništva, dakle seljacima, osnovno jelo bile su kaše od raznih žitarica, uglavnom raži, ječma ili zobi. Iako načelno zdravije od prekomjerne konzumacije mesa, žitne kaše bile su iznimno niske energetske vrijednosti. Tijekom 10. i 11. stoljeća u Europu sve više prodiru mahunarke, energetski znatno vrednije od žitarica. Iako su podaci iz izvora nedovoljni za dokazivanje ove tvrdnje, izgleda da se upravo s uvođenjem kultura mahunarki s područja istočnog Sredozemlja podudaraju promjene u načinu gradnje, poglavito u zapadnoj Europi. Moguće je da su namirnice više energetske vrijednosti, pogodne za masovan uzgoj, doista dijelom utjecale na povećanje radnih sposobnosti stanovništva, time i na dimenzije građevina. S druge strane, život plemstva i svećenstva, koliko možemo vidjeti iz izvora, manje je ovisio o trendovima u uzgoju biljki. Znamo uglavnom o jelu i piću kraljeva i aristokrata, jer pisani izvori govore samo o tome. Ti izvori obično naglašavaju dva elementa jela i pića vladajućih slojeva. Jedan je da su jeli velike količine mesa. Debeli ljudi su pametniji, izjavio je sveti Toma Akvinski, najveći autoritet u povijesti crkve i dominikanac težak prema legendi 150 kilograma. Srednjovjekovni čovjek bio je uvjeren da je punošnost preduvjet zdravlja i dugoga života. Dobivate dojam da bi aristokracija imala ozbiljne probleme s kolesterolom. No, nemamo izravnih dokaza za to. Ako jedete toliko mesa kao što su aristokrati očito jeli, imat ćete takve probleme ako poživite dovoljno. No, očekivana životna dob u to vrijeme mnogo je niža nego što će biti u 20. stoljeću. Slabost na meso, inače je karakteristična za srednji vijek, bila je tolika da su čak i dijelovi svećenstva najizvornijim sofističkim metodama nastojali izbjeći odredbu o nemrsu petkom. Tako su se neki srednjovjekovni duhovnjaci domislili da meso močvarnih ptica zapravo spada u kategoriju ribe, dakle namirnice koju se bez straha od Božje kazne može jesti petkom. Povjesničar i političar Liutprand od Cremone putovao je u Carigrad 967. godine i vrlo je kritički opisao bizanskog cara, jer je ovaj jeo povrće. Liutprand je to smatrao nedovoljno aristokratskim, nedovoljno carskim. Srednjovjekovna svjetovna književnost protkana je mislima o hrani. Prepuna je opisa gozbi.
Srednjovjekovne gozbe bile su česte u životu plemstva, ali vrlo rijetke u nižim slojevima. Gozbe običnoga puka, o kojima postoji poneki podatak u izvorima, bile su iznimka. No, kad bi se dogodile, bile su uglavnom prenaglašeno obilne. Upravo su one dokaz paničnog straha od gladi. Srednji vijek mogli bismo nazvati razdobljem, ako ne pijanih, a ono barem pripitih. Uporaba alkohola, u prvom redu vina i piva, bila je iznimno raširena i zahvaćala je sve društvene slojeve. Na europskom sjeveru uporaba piva u nekim se područjima penjala do nevjerojatnih 6 litara na dan po osobi. Velike količine alkohola ispijali su plemići, građani, seljaci, pa i sirotinja, koje su gradske vlasti redovito poklanjale višak vina iz općinskih rezervi. Pilo se u ogromnim količinama. Pijančevanje je bilo normalno, uobičajeno čak i u najformalnijim političkim okružjima. Srednjovjekovni dalmatinski težak, primjerice, žeđ je rijeđe mogao gasiti vodom, jer izvora nije bilo previše, poglavito u ljetnim mjesecima, a češće vino, koje je kao obredno kršćansko piće imalo status gotovo svete tekućine na obalama Sredozemlja. S druge strane, kršćanstvo je u počecima prijekim okom gledalo na pivo, jer bilo je poznato da su tom piću još stari Rimljani dali naziv cervizija, kao poklonu poganske božice Cerere. Barbarska punoća pivskog okusa, međutim, bila prevelika kušnja za srednjovjekovnog čovjeka. Na crkvenome koncilu u Ahenu 817. godine zaključeno je ne samo da se pivo više ne smatra poganskim pićem, već i da je ono ljekovito. Prema tomu, izrazito kršćansko. Kako je jedini način konzerviranja hrane u srednjem vijeku bilo soljenje, moguće je da je izjedanje velikih količina usoljene hrane dijelom odgovorno za povećanu konzumaciju tekućine, time i alkohola. Nije isključeno da je pojačano alkoholiziranje donekle pridonosilo i već spomenutoj kulturi nasilja u ranijim razdobljima srednjega vijeka. Stoga je u hrvatskom selu u zaleđu Kozjaka na kraju 11. stoljeća vjerojatno bio čest prizor koji upravo gledamo. Pijana sedmorka još jednu raspravu, ovo je put oko podjele pečene kokoši, završava uobičajenom srednjovjekovnom tučnjavom. Branimirova vladavina vrijeme je izgradnje i obnove crkvi, te razvoja klesarstva bez primjera u dotadašnjoj hrvatskoj povijesti. Ta dosta intenzivna aktivnost u vrijeme kneza Branimira daje nam zapravo za pravo da govorimo o toj nekakvoj obnovi umjetnosti, kulture u njegovo doba, dakle u nekoj maloj hrvatskoj, karolinškoj ili branimirskoj renesansi. Nađeno je čak 5 kamenih ulomaka kneza Branimira. Njegovo ime nalazi se na više sačuvanih kamenih natpisa nego svih ostalih hrvatskih vladara 9. i 10. stoljeća zajedno. Natpisi se nalaze uglavnom na arhitravima i zabatima oltarnih ograda, crkava, koje su manje više privatne crkve, privatne zadužbine i sasvim je normalno da onaj koji da izgraditi zapiše svoje ime. Takvih natpisa toga tipa na oltarnim ogradima ima izuzetno malo u drugim europskim zemljama. Dobro je poznata činjenica da nijedan narod na jugoistoku Europe ne posjeduje tako bogatu baštinu zapisanu u kamenu
ističem na latinskom jeziku, iz perioda njihovog prvog političkog sazrijevanja, znači iz razdoblja stvaranja njihovih prvih državnih organizacija. Po tome se Hrvati ističu i među Slavenima. Latinski, jezik Biblije, zapadnog bogoslužja, znanosti i kulture općenito, koji nalazimo na hrvatskim vladarskim natpisima, jedan je od ključnih dokaza čvrste pripadnosti tadašnje Hrvatske zapadnoeuropskom civilizacijskom krugu. Latinitet je bio u to vrijeme čimbenik ujedinjavanja. To je bio jedan od bitnih postulata Karla Velikog, Karolinga, velikog karolinškog cara, koji je želio oživljavanja stare tradicije latinskog jezika. Obilje kamenih natpisa u 9. stoljeću omogućuje nam razlučivanje klesarskih radionica na prostoru Hrvatske. Mi smo te neke klesarske radionice i imenovali, naravno teško ih je imenovati, treba izmisliti neki naziv za njih, pa smo neku nazvali recimo, Benediktinska klesarska radionica, zato što se čini da se njezini produkti najviše javljaju na mjestima gdje su benediktinci jače priznati. Ili Dvorska klesarska radionica iz vremena kneza Branimira, jer je u okvirima te produkcije najviše sačuvano Branimirovih natpisa i tome slično. Neki od Branimirovih natpisa vrlo su važni ne samo za Hrvatsku, već i za povijest ranoga srednjega vijeka općenito. Tu se izdvaja upravo natpis kneza Branimira, pronađen u Muću, koji je i formalno, stilski i sadržajno vrlo dotjeran. On baštini datiranje po kršćanskoj eri, znači po onome što je do sada u znanosti rečeno. To bi bio jedan od najstarijih u kamenu spomenuti trag datiranja po kršćanskoj eri na zapadu. Valja znati i to da je današnja prozračna bijelina hrvatskih kamenih natpisa zapravo samo pokazatelj zuba vremena. Srednji je vijek obožavao boje. Na svim hrvatskim kamenim natpisima, oltarnim pregradama i ciborijima nađeni su tragovi crvene, plave i zlatne boje. Što se tiče kamenih natpisa, Hrvatska je jedna sretna zemlja. Ona ima naprosto jedan veliki arhiv u kamenu. Velik broj Branimirovih natpisa podrazumijeva i intenzivnu izgradnju ili obnovu crkvi u njegovo vrijeme. Jedan od najljepših primjera tog graditeljskog uzleta Hrvatske jest crkva Svetog Spasa na izvoru Cetine. Iako nemamo točan podatak o vremenu izgradnje ove crkve, lako je moguće da je sagrađena negdje u Branimirovo vrijeme. Crkvu je dao sagraditi i župan Gastika. S obzirom na prilično monumentalne dimenzije građevine, donator je očito bio vrlo imućan. Kako je Gastika bio samo župan, a ne knez, možemo pretpostaviti da je u Hrvatskoj u Branimirovo vrijeme, a vjerojatno i prije njega, došlo do ekonomskog uzleta koji je omogućavao ne samo hrvatskom knezu, već i lokalnim moćnicima izgradnju monumentalnih građevina. Crkvena arhitektura pokazuje velik franački utjecaj na Hrvatsku. Vestverk je, kako mu ime kaže, zapadno zdanje. Dakle, to je jedna ogromna konstrukcija ispred same crkve i koja ima niz funkcija. Uloga Vestverka vjerojatno je bila višestruka. U njemu se, na primjer, nalazila posebna vladarska prostorija. Vladar ili lokalni uglednik skupa s obitelji iz te sobe pratio misu kroz prozorski otvor koji je gledao na glavni brod crkve. S druge strane, to je i mjesto gdje se mogu događati neki politički sastanci.
gdje taj dostojanstvenik, čija je to privatna crkva, može nešto urediti i sazvati svoje prijatelje, svoju županiju, recimo ako je župan, ako je knez, onda svoje dvorjane i tako dalje. I treća, naravno, funkcija tog svakoga vestvrka je sigurno i obrambena. Tu se uvijek može povući ljudi kada se dolazi do napada ili nešto slično, da bi se na trenutak organizirali i mogli bolje braniti. Očitu povećanu ekonomsku moć hrvatske elite potkraj 9. stoljeća, povijesna znanost dovodi među ostalim u svezu s odredbom bizantskog cara Bazilija I. Car je, dovivši na vlast Zdeslava, dalmatinske gradove obvezao na plaćanje takozvanog danka mira vladarima Hrvatske, Travunije i Zahumlja. Podaci iz izvora pokazuju izraziti nerazmjer u iznosima. Dok su vladari Zahumlja i Travunije dobivali po 21, odnosno 36 zlatnika na godinu, hrvatski je vladar dobivao 710. Nažalost, taj iznos nemoguće je preračunati u današnje valute. Ali, ako imamo u vidu podatak iz 11. stoljeća o prodaji prilično velikog imanja za 40 zlatnika, onda bi ovih 710 zlatnika moglo približno odgovarati protuvrijednosti od više milijuna današnjih eura. Muncimir, koji je na vlast došao oko 892. godine, vjerojatno je bio najmlađi Trpimirov sin. Iako ne postoji izravni dokazi za ovu tvrdnju, ona je opće prihvaćena među povjesničarima, jer Muncimir u svojoj darovnici naglašava kako je ponovno došao na očinsko prijestolje. Tu pretpostavku donekle potvrđuje i činjenica da Muncimir u darovnici potvrđuje Splitskoj crkvi ista prava koja joj je gotovo pola stoljeća prije potvrdio i Trpimir. Iako je o njegovoj vladavini sačuvano znatno manje podataka nego o Branimirovoj, Hrvatska je iza Muncimira vjerojatno bila u sličnom uzletu. Osim darovnice, od izvora je sačuvan još samo prekrasan zabat oltarne pregrade iz Uzdolja kod Knina, na kojem se spominje Muncimirovo ime. Na natpisu možemo vidjeti i zanimljivu tendenciju. Muncimir se više ne naziva duksom, već princepsom. Latinski pojam princeps u osnovi znači prvak ili samo vladar. No u srednjovjekovnoj terminologiji taj je pojam označavao vladarsku čast veću od časti duksa. To bi moglo biti dokaz sve većoj samostalnosti i samosvijesti hrvatskog vladara, koju su očito prepoznavali i izvan Hrvatske. Papa Ivan VIII uostalom već je Branimira nazivao princepsom. Iz Muncimirova vremena nema dramatičnih događaja u Hrvatskoj. To može svjedočiti i o političkoj stabilnosti kneževine, koja je još u Branimirovo vrijeme zapravo potpuno neovisna od prijašnjih suverena Franaka. Godine 888. Iste godine kad je nastao važni Branimirov natpis iz Muća, umro je posljednji car jedinstvenog Franačkog carstva, Karlo Debeli. Nema više ni sukoba s Venecijom. Njezina je politika nakon pogibije dužda Petra Kandijana pokraj Makarske 887. doživjela gorak poraz. Nakon toga, Mlečani su tijekom cijelog jednog stoljeća prestali s agresivnom politikom prema istočnim slavenskim susjedima. Ta je situacija odgovarala hrvatskom vladaru, koji se mogao okrenuti unutarnjoj izgradnji društva, te njegovu jačanju na svim razinama.
O snazi Hrvatske potkraj 9. i početkom 10. stoljeća svjedoči i situacija u susjednoj Srbiji, koja je bila pod žestokim pritiskom Bugara. Hrvatski se vladar osjećao dovoljno snažnim umiješati se čak i u unutrašnju politiku srpske kneževine. Tako je hrvatski knez na svoj dvor primio prognane srpske prvake, koji su se nekoliko godina poslije, vjerojatno i uz Muncimirovu pomoć, vratili na srpsko prijestolje. U vrijeme kneza Muncimira dolazi do intenzivnih sukoba između Bugara i Bizanta. Miješanje Hrvatske u sukob tih dviju velikih vojnih sila samo je logični nastavak te rastuće snage Hrvatske od sredine 9. stoljeća. Hrvatska je, stabilna i neovisna, zakoračila u 10. stoljeće, stoljeće kraljeva. U 4. epizodi Hrvatskih kraljeva upoznaćemo možda najveću nacionalnu ikonu iz onoga doba, kralja Tomislava. Comodo, decidi, sani,